Bilo je točno 12 sati i 45 minuta. Upravo u tom trenutku na katedri prirodoslovnog kabineta, nakon dugih i neuspjelih pokusa, u bezbojnom svjetlu Bunsenove svjetiljke, kao nagrada za uzbudljivo iščekivanje, zasjao je krasan, smaragdno-zeleni trak. Bijaše to znak onoga što je gospodin profesor i htio dokazati, kako određena kemijska tvar oboji plamen zeleno, pa ga je zaista i obojila. Hoću reći, točno u 12 sati i 45 minuta, upravo u toj slavodobitnoj minuti, odjeknuo je u dvorištu susjedne kuće vergl. I time je svakoj ozbiljnosti došao kraj. Prozor bijaše širom otvoren i toga toplog ožujskog dana na krilima svježeg proljetnog vjetrića uletjela je glazba u učionicu. Bijaše to neka vesela mađarska pjesmica što je iz vergla zvučala kao cinta drata, koračnica i tako bečki da bi se cijeli razred najradije nasmijao. Bilo je čak i onih koji su se uistinu i smijali. U Bunsenovoj svjetiljci veselo je trepetao zeleni trak, čemu se divilo samo nekoliko dječaka iz prve klupe. Ostali su gledali kroz prozor preko kojega su mogli vidjeti krovove susjednih kuća, a u daljini, u zlatnom popodnevnom suncu, crkveni toranj sa satom, na kojem se velika kazaljka utješno kretala prema 12. I kako je prozor privukao pozornost, kroz njega su se zajedno s glazbom uvukli u učionicu glasovi koji ne pripadaju tamo. Tulili su kočijaši konjskog tramvaja, u nekom dvorištu pjevala je neka sluškinjica, ali nešto sasvim drugo od onog što je svirao vergl. Razred se počeo vrpoljiti, neki su počeli pod klupama prevrtati knjige, a uredni su otrli pera. Boka je zatvorio malu, crvenom kožom optočenu džepnu tintaricu sa vrlo zgodnim uređajem što je sprečavao da iz nje iscuri tinta. Čele je pokupio listove što su kod njega zamjenjivali knjige, jer Čele bijaše gizdelinčić i nije nosio pod pazuhom čitavu knjižnicu kao ostali, nego je samo običavao donijeti tako potrebne listove, a i njih je brižno rasporedio u vanjske i unutarnje džepove. Conkaroš je u zadnjoj klupi zijevao kao vodeni konj. Vajs je prevrnuo džep i iz njega istresao sve one dopodnevne mrvice što su ostale od onoga kifla što ga je Vajs od 10 sati jeo čitav sat, trgajući komadiće iz džepa. Gareb je počeo strugati nogama pod klupom kao da želi ustati. Barabaš je pak bez ikakva stida pod klupom prostro preko koljena nekakvo voštano platno, slažući na njega knjige po veličini, pa, zamotavši ih tako snažno, potegnuo remen oko platna da je klupa zaškripala, a on se zacrvenio. Jednom riječju, svi su se spremali za odlazak. Jedino gospodin profesor nije htio primiti na znanje da će za 5 minuta svemu biti kraj. Gospodin profesor preletio je krotkim pogledom iznad krotkih dječjih glava i rekao: "Šta je ovo?" Na to nastupi tišina. Mrtva